Igrač kojeg se najviše spominjalo ovih dana je Marcelo Brozović. Svi znamo koliko je dao reprezentaciji, svi znamo koliki je velikan hrvatskog nogometa, ali isto tako svi vidimo da Marcelo već određeno vrijeme nije na svojoj razini. Je li trebalo ranije reagirati, već nakon Španjolske, kad se vidi da nije pravi? I drugo pitanje, često se spominje ta Saudijska liga kao razlog njegovog pada, ali kako gledate recimo na činjenicu da je neki dan N'Golo Kanté, koji je 2 godine stari, igra u istoj toj Saudijskoj ligi, bio igrač utakmice u dvoboju Francuske i Austrije? Pa Marcelo Brozović je velikan hrvatskog nogometa i čovjek koji ima ogromne zasluge i koji je uvijek dao svoj maksimum, tako i sada. Poslije Portugala nismo tako govorili, bio je sjajan Marcelo Brozović, kad je bila sjajna cijela ekipa. Onda je Marcelo bio sjajan, bio je super. Sad je činjenica da mi ne funkcioniramo baš najbolje kao ekipa i da onda i on tu nije najbolji. Nikad mi nismo ovoliko lakih lopti izgubili u veznom redu i onda Broz spašava je. Dakle, nije samo do Broza. Dapače, moja ideja je bila da mi prvo problema imamo ta tri vezna ponovo, imamo posjed lopte preko bokova, pokušamo napraviti nešto više i da igra se otvaramo s 3 igrača i to je bila ideja, to je bila funkcija. Dakle, Marcelo Brozović možda je u nekoj lošoj, malo lošoj formi, ali dapače, utakmica protiv Portugala je bila dobra, protiv Španjolske kako je, velim, nije do njega, nego do cijele ekipe. Onda i njegova uloga u tome svemu je drugačija. Ne stigne sve ono što je prije stignuo, puno je tih grešaka ispred njega i onda ispadne da nešto on ne pokrije. Tako da ne možemo gledati baš u pojedincu. Saudijska liga takva kakva je, ima isto kvalitetnih igrača, on je imao tamo dobru sezonu, ali dokaz da to nije liga bez veze, baš taj Kanté koji igrao sjajno za Francusku, nakon 2 godine se vratio u reprezentaciju. Mislim da je to samo posljedica cijele ekipe. Izborniče, zasigurno su pomiješane emocije. Na rubu smo ispadanja s velikog natjecanja nakon nastupa u grupnoj fazi, nešto što nam se nije dogodilo još od Brazila na svjetskom prvenstvu 2014. Kako sada pronaći pravu energiju? Hoćete li ići na neke šok terapije? Koliko izmjena u početnom sastavu? Kako sad razbuditi momčad? Pa mi smo bili na rubu ispadanja i u Kataru, zadnju utakmicu. Bili smo na rubu ispadanja i na prošlom Euru. Dakle, imali smo i puno takvih situacija. Po meni, mi smo prošli grupu i počinje za nas knockout faza. To ćemo tako shvatiti. Dakle, prošli smo grupu i igramo sad knockout fazu, ispadamo ili ne ispadamo. To ćemo tako shvatiti. Dakle, utakmica koja nam sve znači, pobjeda nas drži, idemo dalje. Neriješeno ili poraz nas izbacio iz te priče. Ono što je bitno, još sam rekao svim igračima, i moramo sačuvati atmosferu pozitivnu, moramo vjerovati u ono sve što radimo, moramo prihvatiti svaki svoj odgovornost, svoje greške koje smo radili, da ih popravimo, da ih ne radimo. Mi smo u Rusiji na svjetskom prvenstvu u grupnoj fazi primili 1 gol. Nijedan gol. U Kataru samo 1, a sad već 5. I ne mogu se oteti dojmu da golove prelako primamo, olako i dobijamo i svaki iole opasan napad nama završi u mreži. Dakle, to je taj problem. Ne funkcioniramo u tom dijelu kako treba. Imali smo prije 10 dana Portugal, nakon te utakmice svi smo govorili i mediji, i javnost, to je to. Gdje smo bili kompaktni, gdje smo bili svi u fazi obrane, teško smo mogli primiti gol, biti nije bilo šanse od takve ekipe kao što je Portugal. A sad to je vrlo, vrlo, i tu moramo promijeniti. I na taj način taj pristup, svjesni ove utakmice, kažem, ove knockout faza za nas i idemo sad to proći što najbolje možemo.